Možemo jedno po jedno? Čekaj, kojih se bojim? Bojim se... Jo, baš mi je to malo sad grozno da moram biti tako iskrena. Bojim se samoće. Nikad nisam znala zapravo... To nije emocija. Molim? Samoće. Samoće. Ne slažeš se sa mnom. Samoće se bojim. Nikad nisam znala zapravo biti sama, sad to više cijenim i sad volim biti sama sa sobom, ali još uvijek se, znaš, kao, snalazim se. Prosti, što je bilo drugo pitanje, čega me je sram? Mm-hmm. Kojih emocija te je sram? Ne znam točno čega me je sram. Ali ti mogu reći da koliko god se činim otvorena, da zapravo imam onaj dio sramežljive Leone, da zbilja imam. Ali ne bojim se pokazati svoje emocije, ne bojim se plakat, ne bojim se reći šta mislim, ali imam onaj neki sramežljivi dio koji čuvam za tebe, za sebe, za tebe. ali ne znam točno šta bi to bilo, ne znam točno šta mislim po to da je sramežljivo. To jest negdje znam, ali ja se to baš ne bih htjela reći. Pa sve su, mislim, životne obmane su uvijek svuda oko nas, ali onda mislim da mi stvaramo životne obmane. Znači, mi smo ti koji biramo životne obmane. Mislim, ja već živim taj život jer sam odabrala glumu pa imam životnu obmanu u cjelini. Ali zapravo ljudi kao ljudi, mi uvijek biramo neke životne obmane jer zapravo ne želimo vidjeti situaciju ili svijet točno takav kakav je ili ljude oko nas. Pa se zato često razočaravamo. A zapravo smo sami krivi. Znaš, bitno je da se ljudi vole. To sam skužila da koliko zapravo sa puno ljudi s kojima pričam i družim se, sa svim tim mladim ljudima s kojima radim, rijetko vole sebe. Rijetko su zadovoljni u toj koži u kojoj jesu. I to mislim da je tužno u današnjem svijetu, jer zbilja nam je negdje i tako lijepo. I dosegli smo neke neslučene razine u 21. stoljeću na razne načine, od tehnologije do način kako možemo raditi na sebi, do način kako možemo živjeti i tako dalje. Ali zbilja da se vratimo onom primarnom, a to je, vidiš, na kraju se stalno vraćamo na ljubav, a to je zbilja voljeti sebe. Kad voliš sebe, onda ti niko ništa ne može. Onda ti imaš oko sebe takav energetski omotač da jednostavno zaštićen si. I mislim da onda možeš zapravo biti slobodan i možeš raditi što hoćeš, potpuno raditi što hoćeš.